Blažena Ozana Kotorska, u Svetoga Tripuna zaštitnica grada Kotora i Kotorske biskupije, smatra se i zaštitnicom ekumenizma. Poslije smrti 27. travnja 1565. vjernici su njezino tijelo nosili glavnim gradskim ulicama i položili u crkvu Svetoga Pavla, a danas se štuje u crkvi Svete Marije u Kotoru. Ozana Kotorska rođena je Katarina Kosić u crnogorskom selu Relezi u siromašnoj pravoslavnoj obitelji. Još u ranome djetinjstvu doživjela je duboka duhovna iskustva, pa je ubrzo odlučila živjeti kao zazidana djevica, kakvih je u Kotoru tada bilo više, a živjele su u sobicama od samo nekoliko četvornih metara. Nakon tog iskustva stupila je u dominikanski red. Uzela je redovničko ime Hozena, odnosno Ozana, u spomen na jednu redovnicu iz grada Montove. U krajnjem siromaštvu monakalne čelije Ozana je provela gotovo 50 godina. Vjeruje se da je blažena Ozana molitvom i pokorom odagnala kugu od Kotora. Kada je za turskom letačkog rata admirali gusar Hajrudin Barbarosa napao grad sa 70 galija i 20.000 vojnika, Ozana je uvjeravala građane u pobjedu i poticala ih na molitvu i obranu. Barbarosa je odustao, a narod je ostao uvjeren da su molitve i riječi redovnice Hozana i biskupa Bizantija spasile Kotor. Njoj se pripisuju mnoga čudesna ozdravljenja bolesnika. Bila je na glasu po spašavanju mornara koji su je držali za svoju zaštitnicu. Papa Pio XI. Proglasio ju je 1927. blaženom.